this man. What kind of man? Danka Nikolić. Ja sam sa tjem. Evo samo da se javi. Kani sad. Evo ne znam. Rođen 1931. Ime oca Đuro. Su ubijeni i pokopani ovdje u Uštici, pored Jasenovca. Danas, 2. kolovoza, na Međunarodni dan sjećanja na romske žrtve genocida u Drugom svjetskom ratu, samo da...